davno izgubljeni rođaci. Čišćenje tavana je trajalo duže nego što sam mislio. Hvala ti na pomoći, Srećko. Bio je to veliki posao, Drago. Nakupili smo hrpu stvari tijekom godina. Prestani izigravati klauna, Mrki. Jako smiješno, Brziću. Gledajte, stari fotoalbum. Hej, to smo mi! Tada nismo bili ništa veći od Maza i Teglića. Sjećam se toga. Veliko srce je zbilja znao kako bi podignuti raspoloženje. Čak je i kao mladunče Mrki bio mrzovoljan. Pa, i vi biste bili, da ste morali nositi takvu kapu. Hej, tko je to? Nikada prije nisam vidio te mladunce. Jesu i oni iz medvjeđe obitelji? Slika je zamagljena, teško je reći. Ali ako su u ovom albumu, sigurno jesu. Ali gdje su sada? O, to je brižni alarm. Netko treba našu pomoć. Prema srcomjeru, problematično mjesto je točno ispod nas. Pa tu vlada vječni led i snijeg. Nitko ne bi mogao ovdje živjeti. Srcomjer sigurno griješi. A ako ne griješi? Medvjedići ne smiju ignorirati niti jedan poziv u pomoć, bez obzira otkuda dolazio. Ne brini, Brziću. Ništa ne može poći krivo kada je Srećko s vama. Gledajte, ona dolina dolje. Wow! Hej, možda je dolje. Oluja je sve jača. Držite se! Komande su zaleđene. Dobro bi nam došlo malo sreće sada. Pazite se! Padamo! Jesu svi dobro? Okej, zaglavili smo. Mogli bi se smrznuti ovdje. Nigdje nema ni traga o onoj dolini. I ako uskoro ne nađemo sklonište, u velikoj smo nevolji. Gledajte, snježna čudovišta! Snježna čudovišta? Ja ništa ne vidim. A ti, Brziću? Ni ja. Onaj pad je sigurno pomutio Srećko vid. Ali ja sam zbilja nešto vidio. I to dvojicu. Vratite se! Vratite se! Ne, Srećko, prestani vikati. Pokrenut ćeš. Lavinu! Bježite! Ne možemo, snijeg je predubok. Ako je ne možemo prestići, onda ćemo je preskijati. Uiii! Snježna čudovišta. Što? Gdje? Otkud mi tu? Probudite se! Tko to bubnja po mojoj glavi? Što se dogodilo? Ono čega se sjećam je kako su snježna čudovišta bila tu. Opet ti sa snježnim čudovištem. Gdje smo mi uopće? U raju, mislim. Slušajte te ptice. Wow! Prekrasno je. To je nemoguće. Okruženi smo snijegom i ledom. Ova šuma ne bi trebala biti ovdje. Ali jest, Brziću.
A Srcomjer je znao da je ovdje. Sada je na nama da otkrijemo tko treba našu pomoć. Snježna čudovišta! Hej! Ne samo da smo se skuhali unutra, već vam je sigurno od nas bilo muka. Ja sam savršeni, a moja sestra se zove Ljupka. Moje ime je Drago, a ovo je Zeko Brzić. Bok! I Medvjedić Srećko. Drago mi je. I meni. I meni. Srećo ti je okrenula leđa, Srećko. Žao mi je ako smo vas preplašili, ali naša odjeća nas utopljuje. Ovo krzno je bilo neophodno kako bismo vas spasili iz oluje. Zar uvijek slažete rime? Svakako! Kakva prekrasna dolina. Hvala na razgledavanju, savršeni. I tebi hvala, Ljupka. Ovo je nevjerojatno. Kao da smo u šumi osjećaja na zemlji. Naravno, ali još uvijek mi nije jasno kako snijeg ostaje vani, a toplina unutra. Ljupka i ja živimo ovdje otkad znamo za sebe. I svaki dan je sunčan, čak i kad zebe. Nevolje su ovdje jako rijetke. Gotovo da ih ni nema. Ljupka i ja čuvamo ovu dolinu što je moguće savršenije. Dosta o nama. A što je s vama? Tko ste vi? I zašto ste došli? Mi smo Medvjedići dobra srca. Pomažemo ljudima dijeliti osjećaje. Zato smo i došli. Netko treba našu pomoć. Gledajte! Možda oni trebaju našu pomoć. Ne slažem se, Drago. Svi izgledaju sretno. Pa netko treba našu pomoć. Saznajmo o kome se radi. Seljani bi nas mogli vidjeti. Molim vas, nemojte nas razotkriti. Hoćete reći da se vi ne igrate s njima? Oni čak i ni ne znaju da ovdje živimo. I sigurno se pitate zašto. Rado bismo ih upoznali, ali jako smo sramežljivi. Baš je lijepo Medvjedić biti i obitelji pripadati. Ljubav i dobrotu dijeliti. Svaki put kad zagusti. Mogao sam i misliti. Vi trebate našu pomoć. Pande? Tako je. Oni nemaju obitelj niti prijatelja. Usamljeni su. Sad kad to spominjete, baš i nismo veseli. Vi ste prvi i jedini posjetitelji koje smo ikada imali. Slušaj, Drago. Zašto ne bismo pozvali savršenog i Ljupku u brižnu zemlju? Mogli bi biti Medvjedići dobra srca. O, to bi bilo predivno. Biti član obitelji za koju bismo i mi brinuli. Upoznali bi nove prijatelje. Igrali bi se cijele dane. Ma daj, Drago. Što kažeš? Ok, odvedimo ih u brižnu zemlju bez odgađanja. Hvala što si spasio oblakomobil, savršeni. Jedino tako možemo letjeti. Sljedeća postaja, brižna zemlja. Nedostajat će mi naša mala dolina, savršeni. Jesi siguran da će sve biti u redu? Dolini će biti dobro bez nas. Garantiram ti, Ljupka. Što se dogodilo? Bježimo odavde. Tišina, molim, tišina. Veliko mi je zadovoljstvo predstaviti vam dva nova člana Medvjedića dobra srca i riješiti tajnu. Davno prije, dok ste vi svi bili jako mladi,
Ledeni je iz brižne zemlje otjerao 2 mala medvjedića i nikada ih više nismo vidjeli. Plemić i ja smo neumorno tražili mladunce i nikada se nisam prestala nadati da će se oni jednog dana vratiti svom pravom domu. Pa? Konačno jesu! Tako je! Medvjedići dobra srca su napokon svi na okupu. Pozdravite Savršenog i Ljupku, davno izgubljene medvjediće. Drago, na tebi je red. 2 simbola odmah stižu. To je već bolje. Nakon par treninga, Savršeni i Ljupka će biti vrhunski medvjedići. Jen, dva, jen, dva, jen, dva, jen, dva, jen, dva, jen, dva. Nemojte sada odustati, pande. Medvjedići moraju biti u tip-top formi, znate? Samo usmjerite svoje trbuščiće prema cilju i spalite! Srećko, ti si tako pametan, tako dobro učiš, a i sladak si. Super si mi ti. Ne brinite, Ljupka i Savršeni, brzo ćete se ufurati. Nadamo se. Brižni alarm! Svi na noge! Hajde, ustajte! Hajde, idemo! Pokrenimo te oblakomobile, idemo! Idemo! Pokret! Zar ne možete kontrolirati te stvari? Budimo realni, Savršeni. Mi se ne uklapamo i nikad nećemo. Treba puno vještine da medvjedići budemo. Naše je mjesto u dolini. Tamo pripadamo. Osobito stoga što sve činimo krivo. Onda je to. Odlučili smo. Ali ne možemo otići bez riječi. Imaš potpuno pravo. To ne bi bilo ljubazno, Ljupka. Ujutro ćemo im reći. Jeste li sigurni da nećete ostati s nama? Živjeti u brižnoj zemlji je super, to je istina. Ali takav život odgovara samo vama. Mi smo odrasli u dolini. Jedino nju poznajemo. Nedostaje nam brinuti se o njoj i gledati je kako raste. Jako nam je žao. I falit ćete nam svi. Ali nemamo izbora. Moramo ići.
idemo! Pa svi su već krenuli, u dolini ima problema. U dolini? O ne! Požurite, moramo ići. O ne! To nije moguće! U našu dolinu nikad snijeg ušao nije. Držite se, počinjem nas spuštati. Mogli smo pomoći dolini da smo bili ovdje. Sad sve umire. Kakva šteta. Ne, Ljupka, nije vaša krivica. Važno je da ste se vratili. Nadam se na vrijeme da spasite dolinu. Učinimo nešto brzo. Ovdje ima dovoljno snijega da nas sve zatrpa. Sve! Selo! O ne! Moramo izvući te ljude prije nego mećava postane jača. Možemo reći samo jedno i jedno učiniti. Kako bismo spasili seljane, moramo s njima razgovarati. Odmah! Tko ste vi? Vi nas ne poznajete, ali mi vas znamo sve. Gledali smo vas kako rastete od kad mali bijeste. Mi smo pande. Zar ne vidite? Morate bježati odavde što prije. Ići? Kamo? Ne možemo ići van, smrznut ćemo se. Pomozite nam, molimo vas. Molimo vas, pande, pomozite nam, pomozite. Seljani neće otići. Što ćemo sada? Lavina će ih zatrpati, a i nas skupa s njima. Imam ideju. Ako udružimo sve naše simbole u jednu veliku zraku, moglo bi biti dovoljno toplo da otopi snježnu liticu. To je dobra ideja i to nam preostaje. Seljani ovise o nama, zato ne ohljevajte. Eno naše mete, medvjedići. Pripremite se za zraku. Ali još smo neiskusni. Ovi naši simboli još nisu spremni. Ne možemo zračiti kao vi, medvjedići. Vi to možete. Samo unesite svoje srce u to. Morate pokušati. Medvjedići, priprema! 4, 3, 2, 1, zraka! Zraka djeluje. Treba ustrajati. Ako se snijeg nastavi ovako topiti, uskoro ga neće biti. Vratite se u vrstu, pande. Trebamo vas. Nema smisla. Naši trbušni simboli su prejaki. Svaki put kad ih upotrebimo nešto poče krivo. Nema smisla. 3 zrake nisu dovoljno jake. Ima previše snijega. O, savršeni, što ćemo sada? Bez doline ne možemo ni ti ni ja. Ako je dolina uništena, bit će i srca naša. Ovo je nevjerojatno. Zar ne razumijete? Ljubav ovi dviju pandi održava u dolinu živom. Ono što je držalo snijeg vani svih ovih godina je toplina pandinih srca. A kada su pande otišle, snijeg je preuzeo dolinu. Tako je. Bez pandi dolina bi umrla. Dolina treba pande.
baš kao što i one trebaju nju. Zato je i važno da ostanete ovdje. Vaša obitelj vas treba. Kao što i moja treba mene. Ali vi ste naša obitelj i medvjedići ista. Ako odete odavde, sve će biti pusto. Hvala što ste nas spasili, pande. Molimo, vratite se u selo s nama. Imamo puno toga za proslaviti i puno za razgovarati. Dijelili smo ovu dolinu toliko godina. Skrivati se nismo trebali. Poći s vama bio bi san koji smo dugo čekali. Uvijek ćemo biti medvjedići, čak i ako smo razdvojeni. Sad se moramo pridružiti svojoj pravoj obitelji, našoj obitelji po srcu. Zbogom, Ljupka. Ne zbogom, samo doviđenja. Zato što je naše prijateljstvo neraskidivo. Ne budi tužan, Srećko. Uz malo sreće opet ćeš je vidjeti jednoga dana. Naravno da hoću, drago, jer Srećko se zovem ja. Medvjedićeva lekcija o brižnosti. Zbilja sam nervozna, kao da imam leptiriće u trbuhu. I ja sam se tako prvi put osjećao pred publikom, znaš? Stvarno? Da, i znaš, iskreno, još uvijek se osjećam. Ali unatoč tome bit ćemo super, zar ne? Da. I upamtite, pomogneš li svom prijatelju, učinio si dobro djelo.